Frontovo. Vlada vas je izazvao na sučeljavanje da date ostavku na mjesto predsjednika. Ja već danima ponavljam, više neću, sutra sam na N1, neka svi gledaju. Govorit ću o stvarima koje su vitalnije za Hrvatsku. Ovo da je HDZ osuđena zločinačka organizacija, pljačkaški pohod u stvari u kontinuitetu već 30 godina, to svi znaju, a ja ipak nisam tak najavan tip. Bez obzira što bi se Plenković obračunavao, jer mi smo iz istog kvarta. Ne? On je puno više bio s mamom i mi nismo iz istog kvarta i tamo nisam ja odrasao, on bi došao vjerojatno u blindiranom autu. Sad malo pretjerujem, ali namjerno. Dakle, te fore izađi i bori se, nije meni do debate s Plenkovićem. Imali smo je 2016. i u glasanju cijele Hrvatske je bio razbijen. I to opet nije jamstvo da ćeš dobiti izbore. Sve je bitno. Debata, pa žele da dam ostavku, da bi mogli sve do kraja zarobiti i porobiti. A nećemo tako, braca, mislim, pa nisam baš tak naivan. Dakle, ovo radim zato što moram, kao što sam se i kandidirao i bit ću premijer zato što ste me natjerali na to. Jer razbojnike gurate za državne odvjetnike. Taj čovjek je razbojnik, to je razbojničko ponašanje. A Plenković je sada u fazi da glumi smjernog oca i dobrog čaču i ja sam gledao da i moj sin dođe sa mnom da se slikam, on do duše ima preko 1,90 i 110 kila. To ne bi bio problem, u buku bi ja njegov modernsko odijelo stavio kapicu i pridržao, ali na pripremama reprezentacije. Tako da ne mogu se mjeriti sa Plenkovićem u ostavljanju dojma koliko je on dobar otac i kako se slika sa djetetom od 2 godine dok daje izjavu majko Isusova. To je to. Dakle, sad smo opet u nekoj komunikološkoj zavrzlami. Ne? Ja bi se sad trebao kao naljutiti ili bi mi trebao ego proraditi ono baš hoću debatu s Plenkovićem. Na čem da razgovaram s njim? U makroekonomiji. Ja sam tu vrhunski amater, on je neznalica. O čemu da razgovaramo? O pravdi, o vladavini prava? O tome kako će mijenjati HDZ da promijeni Hrvatsku? Pa napravio je to. Hrvatska je tragedija zadnjih 8 godina. To je tragedija. S tim što je grčka tragedija bazirana na mitu, a hrvatska na korupciji. To je razlog.